Hrvatska je dobila 17 novih ragbi stručnjaka. Na nedavno završenom tečaju Hrvatske olimpijske akademije osposobljeno je 17 novih trenera na čijem iskustvu se hrvatski ragbi planira podići na novu razinu. Danas smo podijelili u svečanosti uvjerenja za trenere i trenerice ragbija. 18 polaznika je upisalo program, od njih 18-17 ih je završilo. Imamo i jednu trenericu ragbija na što smo posebno ponosni. Zahvaljujem se Hrvatskom ragbijaškom savezu na suradnji na ovom programu sa Hrvatskom olimpijskom akademijom i drago nam je da na taj način evo i ovom svečanom podjelom možemo dovršiti ovaj program koji je započeo 2018. godini, evo u 2019. godini smo ga dovršili. Hrvatska olimpijska akademija također provodi programe za različite druge sportove. Tako imamo ukupno 24 uvjerenja, 24 dijelimo za različita 24 sporta. Dobili smo i od ministarstva također dopusnicu za rad u biciklizmu koji nam je 25. sport. Tako da evo Hrvatska olimpijska akademija na godišnjoj razini negdje oko 10 sportova, oko 200 trenera završi u Hrvatskoj olimpijskoj akademiji programe osposobljavanja. Mislimo da je to velika stvar za ragbi jer nama je tih educiranih trenera i toga nedostajalo specijalno u radu sa djecom, ali onda i u seniorskim uzrastima, također sve popularnije ženski ragbi, tako da nam je i tu falilo kadra. Zahvalio bi se u svakom slučaju Olimpijskoj akademiji na cijeloj podršci ovog projekta i cijelom angažmanu koje su uložili i trud u to i ja mislim ne samo koji ulažu oko ragbija nego i ostalih sportova, ali mislim da to je veliki deficit u Hrvatskoj. Tako da, evo, mislim nama će to biti sigurno veliki poticaj za dalje, nećemo na ovome stati. Uskoro očekamo da se nekakva papirologija još riješi, da pokrenemo i u Splitu isto u takvu akademiju sa jedno isto možda nekakvih 15 do 20 polaznika, tako da ćemo pokriti cijelu Dalmaciju sa trenerima i evo to je jedan dobar prvi korak za razvoj, tim više što moram spomenuti da mi u projektu sa našom svjetskom federacijom sve više forsiramo ragbi u školama, ragbi za mlađe uzraste i tako dalje i tu nam definitivno fali kadra. Ja sam iz Ragbi kluba Zagreb i evo nadam se, odnosno sretan sam da sad mogu napokon sa ovim formalnim obrazovanjem pokrenuti raditi sa djecom. Imamo u našem klubu sve uzrasne kategorije, 14 godina, 16 godina, 18 godina. Ono što nam puno pomaže u razvoju ragbija je to što je ragbi nedavno postao olimpijski sport i znači od ragbi 7 verzija, što je veliki uspjeh u svijetu, što jako puno pomaže popularizaciji sporta i širenju ragbija. Trenerica sam ženskog ragbi kluba Mladost, znači treniram seniorsku ekipu cura u mladosti, prije sam igrala za mladost i za reprezentaciju, tako da trenutno imamo 3 ženska kluba u Hrvatskoj, nadamo se da će to iz godine u godinu sve više i rast, što se više radi naravno općenito na razini Hrvatskog ragbijaškog saveza, tako je bolje i za nas. Ove diplome nam definitivno znači puno, otvaraju nam i nova vrata, daju nam mogućnost da stvarno i radimo u klubovima kao treneri. Svi mi koji smo danas ovdje dobili diplome, u ovom sportu smo 10-20 godina, tako da ovo je definitivno jedan papir koji će nam to dati mogućnost da stvarno budemo treneri u klubovima i službeno, da uđemo i u škole, da i osnovnim školama približimo taj sport. Znači imamo nekakve diplome gdje ljudi znaju da dolaze stručni ljudi, radi s tom djecom, da sport je prikladan za svu djecu bez obzira dobi ili građe. Tako da definitivno jedan veliki korak naprijed je.